Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo otvoriti jednu temu koja se jako često provlači i kroz moj rad, jako često dobivam to pitanje i zapravo jako često se susrećem s time. Pitanje je, jesmo li dužni toksičnim roditeljima, jesmo li dužni roditeljima narcisima, što s našim osjećajem da smo im dužni? Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Oslušajte reklame do kraja. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail, individualne konzultacije. Ako se niste prijavili do sada, kako pobijediti suovisnost i zavoljeti sebe, startamo uskoro. Za jesen također, bijeg iz Alcatraza, život bez narcisa, samo moj, tako da prijave su otvorene, javite se na vrijeme. Idemo mi na našu temu. Znači, to je nešto što se jako često, zapravo je to ponavljajući motivi, nešto što je gotovo pravilo kada se radi o toksičnoj familiji, a to je onaj osjećaj koji imaju djeca koja su u tim familijama, osjećaj da su dužna svojim roditeljima i nerijetko zapravo situacija bude da je osoba u potpunosti izmirena sa svim pozicijama toksične familije. Osoba je izmirena sa činjenicom da je jedan ili oba roditelja su narcisi. Osoba je na miru sa činjenicom da je u mnogome oštećena u toj familiji. Osoba je izmirena sa činjenicom da je zapravo u život ušla iz jedne vrlo nepovoljne pozicije, osobito kada se usporedi sa drugim ljudima iz svoje generacije. I sve to nekako osoba pomiri unutar sebe, nastavi svojim životom, međutim, prisutan je onaj latentni osjećaj da su dužni tim svojim roditeljima. Znači, unatoč svemu prije rečenom, ovaj osjećaj dužan sam roditeljima je u pravilu duboko usađen u osobu i u pravilu je to nešto što narcisoidni roditelji, toksični roditelji, toksični familijarni sustav zapravo pojačava, naglašava, ističe. U pravilu neizravno, ima situacija naravno da se to čak i izravno inzistira na tomu, međutim ovo inzistiranje na ovoj poziciji dužnosti je u pravilu suptilno. Znači, šta tu ti roditelji rade? Oni se uvijek nekako pozivaju na tu neku drugu djecu koja su dobra prema svojim roditeljima, tu neku drugu djecu koja su zbrinula svoje roditelje i uvijek nekako naglašavaju taj pozitivan primjer djece, vješto izbjegavajući prvotni pozitivni primjer njihovih roditelja. Znači, uvijek se nekako naglašava kako su djeca brinula za roditelje, kako su djeca zbrinula roditelje, a nikada se ne spominje da su ti roditelji jednako u startu zbrinuli tu djecu kako bi djeca došla u situaciju da im nije teret brinuti o roditeljima. Znači, uvijek imamo tu neku podijeljenu odgovornost gdje se nikada ne ističe i nikada ne otvara pitanje odgovornosti roditelja. I kada čovjek zapravo ne gleda stvarno sve detalje, kada čovjek nije usmjeren i ne obraća pozornost na detalje, ovo je jedna situacija koja jako lako prođe ispod radara. Znači, mi jako lako se uvučemo u tu neku zamku logičkog potvrđivanja kako je to tvrdnja koja drži vodu, narodski rečeno, jel, je u redu je da djeca brinu za roditelje, podrazumijevajući da su i roditelji brinuli za djecu. Međutim, šta ako roditelji to nisu učinili? Znači, ovo je mjesto na kom narcisoidni roditelji zapravo nekako zaobiđu svoju odgovornost, odnosno ne istaknu, ne otvore to pitanje. Tako da pazite na tu zamku. Međutim, sve dok dijete
kritički ne promišlja dijete koje je odrasla osoba, znači sve dok kritički ne promišlja o ovoj poziciji, dijete uistinu je uvjereno i hrani ovo uvjerenje kako je dužno roditeljima. Šta je tu zapravo suštinska problematika? Znači, kao i sve sa ljudima iz klaster bija, kao i sve sa narcisima, ovdje isto mi u startu imamo laž na način da je skrenuta pozornost sa suštine. A šta je tu suština? Suština je kako su zdravi odnosi temeljeni na nekoj zdravoj razmjeni. U zdravim odnosima je prisutan tijek, prisutna je razmjena koja ide lako, koja ide nenaporno i u toj razmjeni nema osjećaja tereta. To je razmjena, a da nije transakcija. I kada je ta razmjena prirodna i iz ljubavi, u njoj nema onog osjećaja tereta, čak i kada mi govorimo o objektivno teškim situacijama, jer život nosi svoje nedaće, život nosi određene teške situacije i tu nema ništa sporno, to je isto faktografija. Samim tim, to zapravo dalje govori kako mi tu govorimo o jednoj situaciji koja nije toliko prirodna. A šta je tu zapravo neprirodno? Jako često gubimo iz vida značenje riječi. Znači, mi kad kažemo ono dužan sam roditelju, pazite, dugovanje je knjigovodstvena kategorija. To je prva stvar. Ali suština je, ako postoji dugovanje sa jedne strane, znači ja namjerno napominjem da je to knjigovodstvena kategorija radi lakoće objašnjenja. Znači ako mi imamo s jedne strane dugovanje, dugovanje postoji samo stoga što s druge strane mi imamo potraživanje. I otkud potječe to potraživanje? Ako su djeca dužna, potražuju roditelji, znači toksični roditelj stvara taj neki privid, tu neku ideju potraživanja prema svom djetetu. Međutim, šta to dalje znači? To dalje znači da ne postoji potraživanje, ne bi postojalo ni dugovanje. I ako to tako postavimo i ako kažemo da je dugovanje knjigovodstvena kategorija, mi kada govorimo o međuljudskim odnosima, nitko tu ne može biti dužan. Jer ako je dužan, znači da druga strana potražuje. Mi možemo imati volju nešto dati. Međutim, kada je prisutna volja nešto dati, to potječe iz ljubavi i mi ne dajemo imajući u vidu knjigovodstvo. Dijete se osjeti dužnom prema roditelju zato što osjeti prisustvo tog potraživanja sa strane toksičnog roditelja. I šta to dalje zapravo znači? To znači da roditelj narcis nije iz srca i ljubavi i čiste volje davao svom djetetu to što je dao i davao, već je uvjetno rečeno investirao u to svoje dijete, a očekujući povrat. I mi tu onda govorimo o transakcijskoj prirodi odnosa, a kada govorimo o transakcijskoj prirodi odnosa, onda je taj odnos zapravo baziran na onom što je uloženo i na onom što će iz toga izaći kao neka razlika uloženog i dobivenog, znači neki vid de facto dobiti i profita. I čim mi govorimo u tim kategorijama, mi tu više ne govorimo o ljubavi, nego o čistoj transakciji i onda se otvara pitanje bi li odnos bio na takav način postavljen i da se radi o nekim drugim osobama, odnosno koliku tu moć ima činjenica da se radi o
djeci, a ne nekim trećim osobama, i bili se ti ljudi tako postavljali i prema drugim osobama, a ne samo prema svojoj djeci, a to rade prema svojoj djeci zato što zapravo tu mogu, zato što su djeca prijemčiva ovakvoj postavci stvari, zato što djeca bezuvjetno vole svoje roditelje. I djeca žele, neovisno o dobi, djeca žele učiniti da su im roditelji u pravu, i samim tim, ako roditelj ima ono uvjerenje kako potražuje od svog djeteta nešto, dijete će zapravo jako teško se usprotiviti tom uvjerenju i jako teško može pobiti to uvjerenje, zato što je prirodna sklonost vjerovati da je roditelj u pravu. Nažalost, mi u ovim situacijama stvarno ne govorimo o dijeljenju iz ljubavi, nego o računovodstvenim transakcijama, i upravo zato mi jako često u ovim odnosima imamo i onaj osjećaj oštećenosti, onaj osjećaj zakinutosti, neovisno ko ima taj osjećaj. Zašto? Zato što odnos nema druge komponente osim te transakcijske komponente, i onda mi kada imamo gubitak, mi zapravo se osjećamo zakinuti i mi se osjećamo oštećenima, zato što je to sve na čemu se taj odnos bazira. A ono što je bitno u zdravim odnosima koji su temeljeni na ljubavi, to pitanje transakcije je zapravo gotovo i nepostojeće. Mi tu govorimo o razmjeni koja ide iz one želje i volje za dobrobiti drugom osobom, bez ikakve prisile i bez ikakvog tereta obveze. Evo, to je neko moje razmišljanje o tom osjećaju da smo roditeljima dužni. I ono što možda želim da vam ostane od ovog videa je upravo spoznaja, zapravo svijest da biti dužan nekome je zapravo računovodstvena kategorija, i taj osjećaj je u biti rezultat činjenice da mi osjetimo prisustvo potraživanja na drugoj strani. Znači, ako ne postoji potraživanje, onda ne postoji ni dugovanje. A ono što je zapravo suština je da je jako žalosno kada se o bliskim familijarnim odnosima, pazite, jako je bliska veza roditelj, dijete, zapravo razmišlja u računovodstvenim kategorijama. Međutim, to je postavka koju postavljaju narcisoidni roditelji. Zašto? Zato što su emotivno nezreli i oni zapravo i ne znaju, nisu sposobni razmišljati dublje od toga. Evo, to je neko moje promišljanje, da pače, ostavite komentar, dopunite. Hvala vam svima što ste me potakli na ovaj video, i da pače, uvijek mi možete postaviti neka pitanja, ja ovako nastavim odgovoriti u nekom svom ritmu. Svakako me pratite, oslušajte reklame do kraja, super zahvala, mali gumb dolje desno, za rad sa mnom, email, čitajte opis videa, raspored edukacije je naveden, još mjesta ima, javite se na vrijeme, a do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!